A shot. Oh, versus Kahlina. Castaño approaches, shoots. Yes! Yes! The crown belongs to Charlotte! Kristijan Kahlina with the save! And Charlotte FC to the last 16! Ali po tim nekim financijskim aspektima stvarno su dobri i što se tiče kvalitete, puno Južnoamerikanaca je tamo, nama nepoznatih, ali kad dođeš tamo, koji sam došao tamo prije 2 sezone, iznenadite koja je kvaliteta tamo hara. Beckham radi čuda, Messi radi čuda. Daj mi reci, je li taj status vaš takav kakav želite vi imati? Ko što bi recimo imao u Europi da igraš u Ligi 5C, na primjer? Pa tamo je malo specifična situacija da mi ne pratimo kroz cijelu Ameriku kako je u svakom gradu. Ali eto, u mom gradu stvarno nogomet je jako popularan sport. Mi smo imali prosječnu gledanost, 32.000 ljudi prosječno nam je gledanost u sezoni. Od toga smo imali, ne znam, prvu utakmicu 65.000, zadnju utakmicu 66 protiv Inter Miamija, između još par tih derbija gdje dođe tako oko 45-50.000 ljudi. Dok NBA idem gledati, tamo je, ne znam, sama dvorana prima 20.000 ljudi, bude prosječno oko 8-9.000 ljudi. Nije sad to je NBA, to je najveći glamur i sve, ali opet ako nemaš rezultate, mislim da smo mi jedna od 3 momčadi, ja vam reći druga praćena, stvarno Panthersi opet ima loše rezultate, ali opet tu je prosječna gledanost, sigurno oko 50.000 ljudi dođe svaku utakmicu pogledati, ma koliko oni bili loši. Tako da to je njihov najpopularniji sport. Što ima još, šta si spomenuo? Znači NBA, vi i... NBA, NFL i mi smo u... Znači hokej, da, njega smo zaboravili. Ne, NFL to je... Američki nogomet, oprosti. Da, američki nogomet. E, to su 3 sporta u Charlotteu, baš to smo ono usko, znači to su u 50 metara su sva 3 stadiona. Imamo još hokej, koji je, to je klub od Karolajne, znači od sjeverne i južne Karolajne, i on je udaljen od Charlottea 2 sata i oni su jako dobri u hokeju. I imamo bejzbol koji je u drugoj ligi. I on je jedini... Kakav je grad? Je li diše europski? Više europski ili standardno američki? Pa standardno američki, imaju taj uptown je, ne znam, 30-ak zgrada koje su jako visoke, do 50 katova i tu je 30-ak zgrada. A onda sve ide dolje nekako onako se širi, više su kuće, više su možda zgradice do 2-3 kata, nije mi Zagreb je, na primjer, cijeli grad. Ti si unutar grada, kad uđeš s autom ne vidiš daleko, na primjer, a tamo kad izađeš iz uptowna, sve je ravno nekako. Tako da baš puno naselja sa tim vilama, kućama i tako. Vjerojatno ima naselja gdje je opasnije, gdje je malo manje opasno i tako. Tako da ne znam uopće kako bi ga usporedio s kojim gradom u Zagrebu. Osim tebe i Biuka, je li još neko od naših tamo participira? Je, Kraljah je, još 3 igrača su tamo na zapadu. Znači Biuk je u LA-u, Kraljah u South Lake-u i Župareć je u Portlandu.